Hrvatska je danas podsjećala na 68. Zagreb, Split, Rijeka, Osijek, Zadar, Pula, Varaždin, Bjelovar, Šibenik, Virovitica. Tisuće srednjoškolaca izašle su na ulice zbog načina na koji se uvodi državna matura. Tisuću zagrebačkih srednjoškolaca došlo je do samih vrata primorčeva ministarstva. Na trenutak su zasuli jajima i rajčicama, tražeći odgodu državne mature za iduću godinu. Kažu da su im prekratki rokovi za pripremu i uvjeti polaganja, te da nije donesen pravilnik o polaganju državne mature. Mi smo ovaj prosvjed održali zato što je Hrvatska ušla u državnu maturu totalno, dakle, neorganizirano i mi još, dakle, ni sad ne znamo koje predmete će biti, koji su nam obavezni i koji su izborni. Najveći problem su strukovne škole jer imaju različite programe, a za polaganje mature doznali su tvrde prekasno. Ta državna matura je čista glupo samoamerikanizacija Hrvatske. Do ministra nisu došli, nego do državne tajnice s kojim su pregovarali. Tražili smo odgodu, tražili smo da se promijeni program, tražili smo da se promijeni način. Sad ćemo vidjeti, imaju točno mjesec dana da naprave promjene. Ukoliko neće biti ničega, onda svi, i prvaši, i drugaši, i trećaši, i četvrtaši, kroz cijelu Hrvatsku za mjesec dana ovdje u 1,5. Može? I u ostatku hrvatske učenici su prosvjedovali protiv državne mature. Napominju kako se ni fakulteti, poput filozofskog, nisu primjerice izjasnili prihvaćaju li državnu maturu kao prijamni ispit. Mislim da je već vrijeme da mi saznamo što ćemo, kako ćemo upisati. Mi ništa ne znamo, a za godinu dana mi trebamo upisivati na faks i odlučiti o svojoj budućnosti, jer to je naša budućnost. Dakle, radi se o našim budućnostima, nas se ništa ne pita. S nama niko nije stupio u kontakt. Svi prosvjedi prošli su bez izgreda. Jedini je zabilježen u Varaždinu, gdje je došlo do privođenja osmero učenika. Oni su javni red i mir narušavali vikom, galamom, te bacanjem papira na prolaznike i gradsku vijećnicu. Svi učenici policiju su napustili u pratnji roditelja, a novi su prosvjedi najavljeni za mjesec dana, ne dođe li do odgode državne mature.